за Маріуполь? Слава Україні! Героям слава! Doista dirljivi kadrovi povratka heroja ukrajinskog Vukovara svojim domovima. Dakle, s Vladimirom Putinom pregovori su nemogući. Tako stoji u dekretu koji je potpisao ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski. S Putinom ne, ali za pregovore s nekim drugim predsjednikom Zelenski ostavlja otvorene vrata. Takva odluka stiže nakon što je u petak ruski predsjednik 4 okupirane ukrajinske regije proglasio dijelom Rusije. No Zelenski je ranije rekao da njihove snage dobro napreduju s uspjesima na jugu zemlje. No za civile mira već 222 dana nema koliko rat traje. Ruske rakete rano jutros pogodile su trafostanicu u Harkivu. Poginula je 46-godišnja mehaničarka Natalija Ševčenko. Njeni kolege svjedoče da je ona i nakon granatiranja trafostanice 30 km udaljene od ove, unatoč strahu ipak nastavila raditi. Говорила страшно, що боялась, що вообще, ну, как женщине одной, во-первых, то, что освещение ж запретили включать в темноте, вот это так, все это. Ну, психологически было тяжело, но она, насколько я знаю, никогда не отказывалась от ночных смен и вот так вот. Напади у Краматорску. Има озледжених, али срећом не и мртвих. Stanovnica naselja prepričava kako su preživjeli njeni stariji susjedi. Pa nje spali. I muž se, no, pa se zrel to što ženu prisipalo. Ono je koji kak atkapalo. Slavu Bogu, dešala. Ukrajinske snage sve više prodiru na jugu zemlje. Žuto-plave zastave vijore se na tenkovima koji prolaze oslobođenim područjima u pokrajini Donjeck, gdje su ruski vojnici iza sebe ostavili vozila, oružje. This technique come from Liman. It's Russian Russian vehicle, and now this machine will work for our armed forces. Ipak, zadovoljstvo dobrim vojnim napretkom ima i svoju crnu stranu. Izgubljene živote. В зв'язку із тим, що у нас іде відвоювання нашої землі, я, в мене припіднесений настрій, тому що все-таки ми відвоюємо свою землю. Пригнічує те, що у нас є і втрати, і ранені, і поранені. От до це трошки пригнічує. А так загалом, то дух бойовий. О ослобадженнями нових територій говорив і прецідник Зеленський, іако без пуно деталя. Тривають жорсткі бої, бойові дії на багатьох ділянках фронту. Але перспектива цих бойових дій залишається очевидною. Все більше окупантів намагаються втекти. Все більше втрат несе ворожа армія. Все більше розуміння того, що Росія зробила помилку, пішовши війною проти України. Osvrnuo se i na povratak zapovjednika obrane Azovstala sa svojim obiteljima, nakon što su pušteni iz ruskog zarobljeništva. Dirljivi prizori zabilježeni su u Turskoj gdje se susret dogodio. Zelenski im se obratio telefonom. Ja dužo sjetljiva što s vama rodni bliski i dužo sjetljiva što vi u nas taki je i najvolovniše što vi ne prosto heroje, a što vi u nas taki je živi heroje i to je dužo važno. Vladimir Putin nastavlja s mobilizacijom. Iz Rusije stiže informacija da je dosad mobilizirao 200.000 ljudi. Dok su jedni spremni za borbu, dio ruskih građana odlazi iz zemlje. Jedno od odredišta im je i Gruzija, za koju ne trebaju vizu, priča nam novinarka iz te države. Before that they could stay for 90 days, but now it has our government has expanded this visa free regime for one year, so they can just be here for the full year, they then go somewhere else for a day and then come back. So since February we held a protest and we were demanding to change this policy. Donji i gornji dom ruskog parlamenta izglasali su pripojenje 4 ukrajinskih regija Rusiji. Kako je rekao glasnogovornik Kremlja, vjerojatno je da će predsjednik Putin potpisati tu dokumentaciju, pa bi tako i službeno Donjeck, Luhansk, Kerson i Zaporižja bili anektirani. Rješenje prinjeta jednoglasno.
A dok američki The Times prenosi kako je NATO upozorio zemlje članice da se Vladimir Putin sprema provesti nuklearno testiranje na ukrajinskoj granici, glasnogovornik Kremlja rekao je da Rusija ne želi biti dio nuklearne retorike koju šire zapadne sile i mediji. Jelena Bokun, N1. Situacija na jugu Ukrajine mijenja se doslovno iz sata u sat. A na granici Harkivske i Luhanske oblasti potpuno je kolabirala i rezervna ruska linija duž rijeke Oskil. Ukrajinci su već nadomak sljedeće rijeke Krasne, te gradovima Svatovi i Kremin. No probudila se i Hersonska ofenziva i Ukrajinci su prvo probili ruske linije na sjeveru Hersonske oblasti i pogurali je 20 km u jednom danu. Danas već Rusi se povlače još 10 km, kako njihove snage ne bi ostale u potpunom okruženju. Cilj Ukrajinaca je jasan. Jedini preostali fizički prilaz preko Dnjepra, oštećena brana kod Nove Kahovke. Poslije podnevne ratne karte u Newsroomu je Sankom Bilić-Keserović analizirao Slavko Barić, umirovljeni general Hrvatske vojske. Danas isto imamo u ovom dijelu gdje su Ukrajinci uspjeli svojim snagama nekih 20 km ući u područje koje je već proglašeno, područje koje je anektirano i da tako kažem sad već postalo dio Rusije. To je nešto što isto tako je značajno da smo dobili i da imamo podatke da su dio vojnih snaga u Hersonu jednostavno zatražili da se povuku na desnu obalu rijeke, jer na taj način bi u potpunosti mogli reorganizirati obranu. Što znači da bi cjelokupno ovo područje prepustili Ukrajincima, što je više nego neverovatno, jer zahvaljujući tome što su Ukrajinci uspjeli da na Dnjepru, na rijeci unište veći dio mostnih prelaza i mogućnost opskrbe snaga koje se nalaze na prvoj crti bojišnice, dolazi do toga da ruske snage koje se nalaze u ovom dijelu ovoga obrambenog položaja imaju izuzetno velika kašnjenja u dostavi naoružanja, opreme, pa čak i hrane, i da ne govorim drugim sredstvima koja su potrebna, što normalno stvar kada postrojba nema dovoljno količine naoružanja, vojne opreme, mogućnost da se dobavi hrana, pruži pomoć, onda vam dolazi i do toga da splašnjava taj borbeni moral. Isto tako vidjeli smo da u ovome dijelu ratišta Rusi su postali dio mobiliziranih snaga, što znači da vrše popunu i da će u svakom slučaju pokušati zadržati Herson, zadržati ovo područje, što iskreno rečeno u ovom trenutku to će biti prilično teško, jer ono što je značajno da sustav vođenja i zapovjedanja ukrajinskih snaga izuzetno dobro funkcionira. Spustili su razinu zapovjedanja na nižu, znači ne mora se sve dobivati od glavne kobene zapovjedništva brigade, nego na toj taktičkoj razini određenih taktičkih grupa donose se odluke, pokazuje se jedna izuzetno velika fleksibilnost, ali isto tako se ukazuje da sustav obavještajni jako dobro funkcionira, dobivaju točne podatke o rasporedu snaga i sredstava ruskih, odnosno o namjerama, i onda zajedno sa dalekometnim topništvom uništavaju takve visoko vrijedne ciljeve. A je li moguće da, suočen sa sve većim gubicima, Vladimir Putin sjedne za stol s Ukrajincima na mirovne pregovore, ili je realnije da posegne za očajničkim potezom i aktivira nuklearno naoružanje? U N1 studiju uživo Iva Puljić-Šego oba pitanja postavila je ukrajinskom parlamentarcu Andriju Osadčuku.
Morate shvatiti da još od svibnja Putin želi prekid vatre, jer je ukrajinska vojska uništila mit o drugoj najjačoj vojsci na svijetu. Dok se god rat nastavlja, dok god Putin bude imao resurse za nastavak rata i vojnike i vojnu opremu, taj će se rat nastaviti. On želi zamrznuti ovaj konflikt, ali nažalost on nije imao plan B, stoga i dalje nastavlja podizati ljestvicu i želi pregovarati pod svojim uvjetima. Nakon svega što se dogodilo u Ukrajini, nakon što je pobijeno na desetke tisuća nevinih i nakon ove formalne aneksije, ne vidimo nikakvu opciju za dijalog sa ovim pojedincem u Kremlju. Mislim da i Hrvati shvaćaju da kad je samo vojna moć jedini način da se riješi problem. Stoga smo mi službeno rekli, Zelenski je potpisao izvršnu uredbu, da neće biti pregovora sa Putinom. Mi smo spremni razgovarati sa nekim idućim liderom u Rusiji, ali ne sa Putinom. Bojite li se nuklearnog rata? Ako se bojite, gubite. Za nas je prekasno da se ičega bojimo. I ukrajinski narod i vojska već su potvrdili cijelom svijetu da se ne boje, jer je to način na koji možete izgubiti rat. Zato ono što Putin čini, zapravo je ono što radi već desetljećima, ucjenjuje i prijeti svima. On želi živjeti dug život, i ne samo on, nego i svi njegovi milijunaši, milijarderi, prijatelji. Dakle, stoga rizik upotrebe taktičkog nuklearnog oružja je moguć, ali mislim da je taj rizik malen, jer svi oni nisu spremni poginuti za svoja uvjerenja i politike. Oni žele živjeti dug život, žele uživati u svojim milijardama. A iz Hrvatske sve prati i detaljno analizira i Miro Kovač, bivši HDZ-ov ministar vanjskih poslova. Od početka agresije, kaže, govori isto. Rusija za okupaciju nema dovoljno vojnika. Rusi su trenutno u problemu što se tiče argumentacije. Ne znam gdje će uopće biti granice tih područja koje su oni anektirali. Sada danas okončava taj postupak aneksije. Ustavni sud je to prihvatio, Federalni dom i Duma jučer. Tako da moj je dojam da Putin ulazi u velike probleme i naravno da tu onda postoji opasnost da ako bude sjedan u kut i ako izgubi živce, ako bude rastao pritisak na njega i u samoj Rusiji, a to već osjećamo u TV emisijama, da su postali nervozni i novinari koji vode emisije, ja pratim te neke kanale, Telegram kanale, neki su počeli drugačije izvještavati na tim kanalima o ratu u Ukrajini, o agresiji Rusije protiv Ukrajine, govorim o ruskim ili proruskim kanalima, da bi on onda mogao posegnuti za takvim jednim groznim rješenjem i da napadne neko područje Ukrajine nuklearnim oružjem. To je nešto što se treba ozbiljno shvatiti. To su danas i Kinezi poručili preko jednog njihovog medijskog outleta, to se Global Times, eli, na engleskom jeziku, upozoravaju na tu mogućnost. To se nikako ne smije zanemariti. S druge strane, Amerikanci su šalju jasnu poruku ako to Rusija napravi da će uslijediti odgovor. Sad, koliko Putin ima snage da se odupre takvom jednom napadu, meni to teško procijeniti, ali smatram da je za rusku vojsku ovo teška situacija, da ovih 300.000 mobiliziranih neće biti dovoljno i da je uopće očito njima teško motivirati ljude za tu operaciju invazije Rusije na Ukrajinu. S druge strane imate Ukrajince koji su motivirani, koji imaju priču koja drži vodu. Oni kažu, mi se borimo za svoje. Želimo biti suvereni na svome, što će svatko razumjeti. Želimo biti slobodna zemlja, želimo birati svoje saveznike, želimo u Europsku uniju, želimo NATO, želimo budućnost. A Rusi s druge strane imaju slike koje posjećaju na Sovjetski savez, za Sovjetskog saveza.
carstva pod navodnicima koje je potonulo. Znači da su Ukrajinci u puno boljoj, kako bih rekao, puno boljoj mentalnoj kao nacija situaciji nego sami Rusi. I tu vidim za Rusiju problem i kažem plus, što sam već rekao uvodno, da nema dovoljno vojnika. Pažnju na društvenim mrežama privukao je prijedlog milijardera Ilona Maska, koji se njime i nije baš proslavio. Maske naime na svojem profilu na Twitteru, društvenoj mreži koju prema večerašnjim informacijama ipak želi kupiti, pitao korisnike da glasaju o njegovom prijedlogu za mir u Ukrajini. Predložio je ponavljanje referenduma u regijama koje je Moskva anektirala, ovaj put uz nadzor UN-a, nakon čega bi se Rusija povukla u slučaju negativnog rezultata. Mask je predložio i da Krim formalno postane dio Rusije, kao što je bio od 1783. do, kako kaže, greške sovjetskog čelnika Nikite Hruščova. U spornoj objavi pozvao je i na neutralni status Ukrajine. Ubrzo je dobio odgovor od tisuća korisnika društvene mreže, među njima i od ukrajinskog predsjednika. Kojeg Ilona Maska preferirate, tweetao je Zelenski ponudivši odgovore. Ono koji podržava Ukrajinu i ono koji podržava Rusiju. Maska je napao i legendarni ruski šahist, protivnik ruskog predsjednika Putina, s hrvatskom adresom Garri Kasparov, nazvavši njegov prijedlog moralnim idiotizmom. Kreml pak pozdravlja njegov prijedlog. Glasnogovornik Dmitri Pjeskov poručio je da je baš pozitivno da neko poput Maska razmišlja o mirnom načinu izlaska iz ove situacije. Obračun na Twitteru i burne reakcije ukrajinskih političara u novom danu N1 televizije komentirao je vanjsko-politički analitičar Branimir Vidmarović. Mask je napisao da ga brinu životi Ukrajinaca. I da treba zaustaviti rat zbog toga, da ljudi ne ginu. Ali u ovoj situaciji, opet, Volodimir Zelenski, ono što se meni doista ne sviđa, se postavlja priča kao crno-bijela. Ili si s nama, ili si protiv nas. Inače, Volodimir Zelenski bi trebao zahvaliti Elon Musku što njegova kompanija SpaceX daje internet preko Starlinka i na to je potrošila već 80 milijuna dolara. Dakle, za čovjek koji pomaže Ukrajini, i to na vrlo konkretan način, na najbolji, odnosno jedan od najboljih načina koje možete, to je davanje interneta da bude uopće informacija po Ukrajini. Poslanik Njemačke na odlasku Meljnik je napisao još nešto bolje, riječ na F. Jel? On je zapravo poručio dosta grubo Elonu Musku da ode kamo god želi i naravno pozvao da se Tesla ne kupuju. Ali to isto nije način. Ja shvaćam da cilj ukrajinske politike i Kijeva službenog je konstantno držati sukob na visokoj razini aktualizacije. Da nikad taj sukob ne spadne niže, na primjer, po važnosti medijskoj, od lansiranja balističkog projektila Sjeverne Koreje, evo nedavno, odnosno jučer preko Japana, ponovo prvi put u 5 godina, ili od nekih drugih kriznih žarišta. Dakle, dobro, Kijev jako dobro shvaća taj medijski moment da smo mi danas kao konzumenti brzih informacija kao zlatne ribice. Danas pročitamo, uzbudimo se, naljutimo se i za tjedan dana zaboravimo. I zbog toga on perfektno Zelenski to drži na visokoj razini. Ukrajinci na svoje ne daju, na predaju ne pomišljaju. Bore se unatoč stotinama uništenih gradova i sela, tisućama žrtava i milijunima prognanih. No njima nije najteže. Ako ste sumnjali, najteže ipak u svemu Aleksandru Vučiću, koji je svaki tjedan još zabrinutiji od onog prethodnog. Ovog tjedna briga je stigla do Stalingrada. Želim samo da kažem, možda će se neko jednog dana setiti, pred nama je verovatno najteži period, teže čak i od onih koje smo imali 90. godina prošlog veka. I na kraju vidjet ćete i sami, bez obzira na sve sumnje, ko će se kako držati, ko će se kako ponašati i ko će sa koliko hrabrosti i odvažnosti u tom procesu učestvovati. Samo sve to, ma kakve odluke da sam doneo i da smo doneli, neće promijeniti činjenicu da me je strah veći nego ikada od onoga što se pred Srbijom nalazi. Govorite o Staljingradskoj bitci, plašim se da će stvarno doći Staljingradska bitka i to brže nego što je bilo ko čekao. I veoma sam zabrinut za ishod te Staljingradske bitke. Po prvi put u istoriji. Mnogo zabrinutiji znajući šta dolazi sa jedne i sa druge strane. Ne sumnjajući u bilo čiju hrabrost, ne sumnjajući u bilo čiju rešenost, bilo čiju odvažnost,
Samo se plašim da danas nešto bolje mogu da računam i da vidim. Tako da ostaje, a gde ćemo mi Srbi? A šta ćemo mi sa sobom? I hoćemo li uspeti da sačuvamo i desnu i levu obalu Dunava? Za sebe, za svoj narod, a ne za bilo koga drugog. A šta ćemo sad, otprilike se rađa pitanje. Laganu nelagodu stvara spominjanje desne i lijeve obale Dunava iz Vučićevih usta. No jasno je, nije on jedini u kojem raste zemlja zbog eskalacije ruske agresije u Ukrajini. Nažalost, Vučić je među onim rijetkim evropskim liderima koji su i dalje na pogrešnoj strani povijesti, odbijajući provesti čak i sankcije prema Rusiji. Koliko dugo? Vrijeme doista otkucava. Što donosi potez Schmidta u BiH? Što on donosi Hrvatima, a što možda odnosi? Što mogu očekivati Dinamovci u Salzburgu? Uskoro analiziramo u studiju. Ostanite s nama.